U Hrvatskom kulturnom društvu Napredak punoljetstvu likovne kolonije Breške željelo se odužiti izložbom 30 radova sa 18 likovne kolonije. Iz Brešaka se učesnici tradicionalno vraćaju kući zadovoljni 6-dnevnim kreativnim radom i boravkom u skoro netaknutom ambijentu. Večeras smo izložili 30 dijela koji su nastale na koloniji koja je bila prošle godine i koja, evo, mi smo rekli, jedna obljetnica koju smo slavili 18 godina. Naravno, uvijek smo bili stava da je neke stvari puno lakše pokrenuti nego što ih je održati, ali evo, uspjeli smo 18 godina održati ovu koloniju i mogu reći sigurno da postaje prepoznatljiva ne samo na području Tuzlanskog kantona, nego i Bosne i Hercegovine, pa mogu reći puno šire. Na posljednjoj likovnoj koloniji nije bilo zadate teme, pa je 16 umjetnika imalo punu slobodu izražavanja. Ovdje imamo priliku vidjeti 15 različitih slikarskih rukopisa, impozantno rađenih različitim tehnikama. Umjetnici su bili kao i uvijek inspirirani prirodom u Breškama, kao i figurativnim slikarstvom, pretpostavljeno i vjerovatno je samim utjecajem, ljubaznošću, gostoprimljivošću samih domaćina na likovnoj koloniji Breške. Spomenula bi to da je ovo interesantno jer je ovo definitivno jedna tradicionalna likovna kolonija gdje sudjeluju i umjetnici iz drugih zemalja. Krenimo, evo, od Mađarske, Slovenije, Hrvatske, Srbije, kao i 5 autora koji su iz Bosne i Hercegovine. Sa novih 30 slika izloženih sinoć počela je i nova umjetnička sezona u galeriji Kristijan Kreković, koja će ove godine biti domaćin 7 izložbi. Djelima sa 18. likovne kolonije Breške, fundus Hrvatskog kulturnog društva Napredak Tuzla, povećan je na više od 700 slika.